vjerski život majke Marije Tereze od Svetog Josipa, odnosno kako se tada zvala Marija Tauscher van den Bosch, rođena 19. lipnja 1855. u Sandovu u pokrajini Brandenburg od majke Pauline van den Bosch i luteranskog pastora Hermana Tauschera. Mala Marija imala je mirno djetinjstvo i rasla je prateći vjersko obrazovanje svoje obitelji, ali unutar sebe je osjetila da nešto manjka. Shvaćala je da ona vjera koju su joj prenosili roditelji nije joj mogla dati sigurnost za kojom je njezina duša čeznula. Dapače, s vremenom, umjesto da su se dvojbe i nevjerice smanjivale, one su se povećavale. Nakon što je napustila očinsku kuću, radila je 3 godine kao upraviteljica jedne psihijatrijske bolnice. Bilo je to intenzivno iskustvo, puno poteškoća i iskušenja. Jedan hod u potrazi za istinom koja će je dovesti 1888. do toga da prigrli katoličku vjeru, ispovjediši svoju vjeru u bazilici Svetih apostola u Kelnu. Ta odluka, upravo taj preokret, donijet će joj patnje i poniženja. Bila je protjerana upravo iz očinske kuće i dobila je otkaz u psihijatrijskoj bolnici u Kelnu. Bez doma i bez novaca lutala je u potrazi za jednim prebivalištem i zaposlenjem. Pronašla na koncu u zamjenu za ponizne poslove prihvatilište u jednoj vjerskoj ustanovi. Težak i siromašni život u kojem je iskusila samoću i bolest i neprijateljsko držanje same katoličke crkve u Berlinu, koja je u njoj vidjela prepreku u odnosima sa protestantskom crkvom, koji nisu uvijek bili jednostavni. Te poteškoće imaju i određeni povijesni razlog. Berlin je bio dio Bratislavske biskupije i katolički kardinal Krupp pokušavao je imati popustljivije odnose s protestantskom crkvom i s pruskim dvorom. U ono vrijeme nije još postojao ekumenizam i uspjeh u dolasku do dijaloga i u dobivanju određene slobode u djelovanju za katoličku crkvu u Berlinu bio je veliki rezultat. Sada je sve to moglo postati uzaludnim zbog preobraćenja kćerke protestantskog pastora, koja ne samo što se preobratila u katolicizam, već je čak htjela utemeljiti i jedan vjerski red. To su bili pravi razlozi zbog kojih se katolički kardinal protivio projektima naše utemeljiteljice. Ako želi postati časna sestra, razmišljao je, zašto ne bi ušla u već postojeći red? Koji razlog postoji za stvaranje dodatnih nerazumijevanja, stvaranjem novog reda? Ali oko te točke Marija Tereza Tauscher je bila nepokolebljiva. Za nju ta nova kongregacija je bila dijelom Božjeg nacrta i taj poziv joj se činio jasnim i dobro određenim. Tako, uvidjevši da u Berlinu postoje sve te poteškoće, umjesto da je klonula duhom i sve napustila, odlučila je da za ostvarenje tog projekta treba otići u druge zemlje. Na taj način je mogla sve to ostvariti. Jednog dana mi je granula pomisao da osobno osnujem vjersku zajednicu. Osjetila sam da činim grijeh oholosti i obratila sam se Majci Božjoj. I kakve bi trebale biti te časne sestre, upitah? I u tom trenutku pojavio mi se čudan lik časne sestre u smeđoj odjeći i pokrivene glave. Je li to bio odgovor na moje pitanje ili je to bilo vražje djelo? Naredne mjesece sudbina je bila manje nemilostiva. Zanimanjem jednog svećenika koga je poznavala, Marija je otišla u Berlin kod jedne barunice kojoj je ubrzo postala dama pratilja na njezinim čestim putovanjima. Poznavala je taj grad u kojem je živjela dio svog djetinjstva i ostala iznenađena nakon toliko godina time što je bio pun siročadi, djece imigranata, prije svega Talijana, koje nitko nije prihvaćao. Taj život, bez obzira što je omogućavao upoznavanje novih zemalja i posjećivanja različitih stvarnosti, nije ju u potpunosti zadovoljavalo. Osjetila je u svojoj duši duboku uznemirenost koja ju je mučila.